Poštovani gledatelji emisije Konsenzus u programu Mreža TV, dobar vam dan i dobro nam došli. Turistička sezona je pred nama, a prema najavama ovogodišnja bi trebala biti bolja od prošlogodišnje rekordne. Naznake govore da bi u Hrvatskoj ove godine trebalo stići čak 5% više gostiju nego lani. O turističkoj sezoni u Splitsko-dalmatinskoj županiji razgovaramo sa prvim čovjekom županijskog turizma, gospodin Joško Stela je naš današnji gost. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo za početak, gospodine Stela, prije nego što započnemo s razgovorom, idemo u grad Supetar na otoku Braču. Tamo je turistička sezona na neki način već započela i to 11. biserom mora, najvećim kulinarskim festivalom u regiji, kojem je grad Supetar domaćin već 7. godinu za redom. Krajem mjeseca ožujka supetarske hotelske kuće otvorile su spremno svoja vrata ovogodišnjoj turističkoj sezoni. Zahvaljujući biseru mora, najvećem gastronomskom događaju na Mediteranu, kojim je glavni brački grad ove godine domaćin 7. put zaredom, u njemu trenutno boravi više stotina gostiju iz svih krajeva svijeta. Naznaka je to koja kazuje kako bi ova turistička sezona mogla nadmašiti lanjsku rekordnu u kojoj je Supetar ostvario ukupno 73.000 registriranih dolazaka, što je za 10% više nego godinu ranije, i 535.000 noćenja, što je za 7% više nego u 2014. godini. Mi se evo nekoliko godina već trudimo da Supetar obiluje kulturnim, gastronomskim i sportskim manifestacijama, tako će biti i u budućnosti. Trenutno se u Supetru užurbano radi na uređenju svih javnih gradskih površina kako bi grad bio spreman za početak špice turističke sezone. Cijela najava ovogodišnje sezone vuče k tome da će ovo stvarno biti rekordna turistička sezona, ne samo zbog onoga svega dobroga što mi radimo, nego nažalost, a ili na sreću, i zbog geopolitičke situacije u okolici. Sam ožujak je bio nešto lošiji nego prošle godine, ali s obzirom da se otvorilo tek, da su hotelske kuće otvorile tek skoro krajem mjeseca, takvi su rezultati bili za očekivati. Naime, mi smo prošle godine imali u ožujku biser mora i treći kolo Lige robotičara, pa su nam rezultati prošle godine za ožujak bili nešto viši, međutim prema svim najavama i hotelskog smještaja travan će već taj sitan pad koji smo imali nadopuniti dobro onoga premaši. Brojnim događajima u pred i posezoni nastoji se samu špicu turističke sezone produžiti kako bi ona trajala što duže i izvan ona tri ljetna mjeseca. Pripreme su naravno u tijeku, završavaju se svi radovi na javnim površinama, uređuju se plaže i sve ostalo što je potrebno da se gosti spremno dočekaju. Iz turističke zajednice i svih ostalih izvora su najave dobre i vjerujemo da će ova sezona biti rekordna kao i prošlogodišnja. Od ovog ljeta Supetar bi trebao dobiti još jedan dodatan turistički sadržaj koji će u grad privući nautičare. Radovi na izgradnji nautičkih vezova u Vlačici u punom su zamahu. Očekujemo završetak radova sredinom lipnja, najdalje početkom srpnja, tako da evo, to je zaista veliki projekat od 15 milijuna kuna, tako da ćemo se morati malo strpiti i još ovo ljeto da se stavi u punu funkciju, ali kad bude gotovo, Supetar će imati na raspolaganje 45 vezova i uređenu obalu i sasvim novi jedan dodatni sadržaj u turističkom i ugostiteljskom smislu. Luka Vlačica u okviru koje će se urediti 40 vezova za nautički turizam dobit će i vaterpolo igralište, uređenu plažu i kamenu šetnicu površine 4.500 metara četvornih. Dakle, gospodine Stela, kakva su bila prva tri mjeseca po turističkom prometu u našoj županiji? Pa prva tri mjeseca su bila prema očekivanju u laganom porastu. Egzaktne brojke još nemamo, ali otprilike je to između 5 i 10%. Imamo malih problema u sustavu e-vizitor, koji je novi sustav i prvi put se primjenjuje 2016. godine nakon 20 i više godina primjenjivanja drugih sustava, tako da se još uhodavamo. Upravo i ovaj tjedan imamo i kompletnu delegaciju iz HTZ-a i ministarstva da bi otklonili sve probleme kako bi imali apsolutno točne podatke o broju gostiju. Da. Ove godine Uskrs je bio nešto ranije, već krajem ožujka, vrijeme je to kada u našu županiju dolaze prve veće organizirane grupe gostiju. Kakvi su rezultati ostvareni u ožujku? Evo, dakle, ne radi sustav, ali imaju li nekakve naznake koje nam govore? Ma da, kažemo, sustav radi, ali ne radi kako bi trebao raditi. Dakle, otprilike je to, kad koristimo podatke Zavoda za statistiku i sustava, vidimo da je to negdje između 5 i 10% povećanje, dakle jedno blago povećanje. Naravno, ti postocima ne mogu puno reći, jer brojke u prva tri mjeseca su zanemarive. Dakle,
upravo ona 4 ljetna mjeseca čine 80% ukupnog prometa. Dakle, ono što je bitno što će se događati zapravo u sezoni, dok nam je ova predsezona bitna za razvijanje tih novih programa i sada ćemo biti vidjeti u petom i u, dakle, i u šestom mjesecu šta se zapravo događa i koliko smo uspjeli razviti te nove programe. Prema broju turističkih dolazaka i noćenja u predsezoni, koje destinacije prednjače na području naše županije, se šta mijenjalo po tom? Pa ništa se drastično nije promijenilo, ono što je vrlo bitno je da grad Split tu prednjači i dalje, što je logično i s obzirom na uložene napore i na branding koji je stvarno odličan za grad Split, mislim da će to biti još i dalje neko vrijeme. Zamjenik ministra turizma, gospodin Robert Pauletić, u Splitu je za nedavnog boravka, gostujući na jednom sajmu, kazao kako su naznake da će ove godine u Hrvatsku doći čak 5% više gostiju nego lani. Kakve su najave i bookingsi u našoj županiji, hoćemo li bilježiti rast ili ćemo ostati na rezultatima od prošle godine? Pa ja vjerujem da ćemo bilježiti rast, naravno ovisi dosta i o geopolitičkoj situaciji, ali kako sad stvari stoje i prema bookingsima, bilježit ćemo rast. Također gospodin Pauletić je najavio jedan novi projekt Ministarstva turizma, riječ je o mjesecu takozvanog ruskog turizma koji bi se po prvi puta ove godine trebao dogoditi od 25. svibnja do 20. lipnja. Cilj je dovesti u predsezoni što veći broj ruskih gostiju u našu zemlju. Dakle, to se događa po prvi put ove godine. Što očekujete od tog kolača, koliko bi trebalo pripasti našoj županiji? Pa prije svega da kažem da smo komunicirali gospodin Poletić i ja vezano za poboljšanje, dakle, dolazaka iz Rusije i upravo danas imamo sastanak sa hotelijerima kako bi pomogli pripremiti taj mjesec dana, dakle, na neki način Rusa i ruskog i Rusa, dolazaka Rusa u Hrvatsku, odnosno u Splitsko-dalmatinsku županiju. Mislim da je to jedno vrlo značajno tržište na kojemu mi radimo godinama i dosta dobre rezultate smo imali. Naravno, omela nas je ova situacija sa vizama i isto tako politička situacija sa Ukrajinom i slično, ali mislim da se sad stvari normaliziraju i da će dolazak Rusa svake godine u našu županiju biti veći. Moramo kazati, u sklopu ovog projekta ministar turizma gospodin Kliman je najavio izdavanje viza za Ruse na jedan duži period, to je period od 2 do 3 godine, to svakako treba pozdraviti. Pa, apsolutno treba pozdraviti, to je jedan od najvećih problema bio te vize i naša vanjska politika prema Rusiji mora se uskladiti tome da bude što jednostavnije dobiti vizu, da se ona što brže dobije i tako da bi mogli omogućiti većem broju, dakle, ruskih turista da dođu u Hrvatsku. Brojne studijske grupe turističkih agenata, poslovnih partnera, inozemnih novinara idućih će dana boraviti, da tako kažem, u svojevrsnoj inspekciji naše županije. Što oni konkretno rade svojim boravkom u našoj županiji, što možemo od njih očekivati i to je jedan težak zadatak zadovoljiti sve njih. Hoćemo li uspjeti u tome? Pa na dnevnoj bazi, dakle, komuniciram sa studijskim grupama, imam osobu koja vodi upravo sve studijske grupe u našoj turističkoj zajednici i ono što vam mogu reći da evo nakon 10 godina mi u Splitsko-dalmatinskoj županiji dobili smo domaćinstvo Zlatne penkale, dakle manifestacije kojima promoviramo i dajemo nagrade najboljim stranim novinarima koji su, dakle, najbolje pisali o Hrvatskoj, tako da i to je isto jedna vrsta promocije naše županije. Imamo veliki broj studijskih grupa svake godine i to se odražava sigurno i na povećani broj dolazaka turista iz tih zemalja. Ono što je vrlo bitno je kvalitetno surađivati sa tim i novinarima i agentima kako bi oni dobili najbolje, dakle, pakete, najbolje programe u samoj destinaciji i doživjeli destinaciju na najbolji način, a mi to svakako činimo. Oni su zapravo promotori na jedan način našeg turizma, oni odašilju tu sliku u svijet stanja našeg turizma. Oni su promotori, oni su pioniri na neki način iz svojih zemalja koji dolaze vidjeti kakva je Hrvatska, kakva je Splitsko-dalmatinska županija, kakav je grad Split i mogu vam reći prema feedbacku, dakle prema njihovim pisanjima, prema njihovim reagiranjima, da su i više nego zadovoljni i da ćemo po njima biti sigurno trebali imati još jednu rekordnu sezonu. Da. Što ste, evo vi kao turistička zajednica, pripremili koje nove proizvode i programe za nadolazeću turističku sezonu? Pa mi svake godine, odnosno svaki iz mjeseca u mjesec radimo na sve više na novim proizvodima. Dakle, imamo nekoliko novih proizvoda koje bih htio istaknuti. Jedan od njih je sigurno sakralna baština otoka Brača. Napravili smo brošuru koja je namijenjena prije svega turističkim agencijama, ali svima zainteresiranama koji misle da se mogu uklopiti u tu ponudu. Dakle, imamo preko 60 crkava i sakralnih objekata na otoku Braču koji su na neki način bili izostavljeni iz turističke ponude i ovim putem želimo ukazati na to. Osim toga,
razvijamo dosta aktivno cikloturizam o kojem mogu malo detaljnije možda jednom od sljedećih pitanja. A isto tako mogu najaviti sutrašnji, dakle, otvaranje Rimske ceste u Trilju, Samoleć. Dakle, Rimske ceste su isto jedna od ponuda koju aktivno razvijamo. I razvijamo sve ostale destinacijske programe na način da objavimo natječaj zainteresiranim turističkim agencijama da bi marketinški poduprli upravo te programe koji razvijaju posezonu i predsezonu. Pa smo tako objavili i brošuru sa 120 destinacijskih programa i isto tako Discover Central Dalmatia web stranicu unutar naše stranice kojom aktivno promoviramo sve te nove destinacijske programe na stranim tržištima. Splitsko-dalmatinska županija, dakle, ulaže značajna sredstva u razvoj turističke infrastrukture. Evo, spomenuli smo cikloturizam. Gdje se sve rade te biciklističke staze? Znamo da otok Hvar dobiva svoju mapu za biciklističke staze. Radi se i mapa za cikloturiste otoka Brača, nekih 500 km ukupno biciklističkih staza. Što je sa Zagorom, evo, konkretno? Dakle, biciklistička karta Dalmatinske Zagore je realizirana prošle godine i nakon toga krenuli smo na otok Hvar, isto tako je realizirano i uskoro ćemo prezentirati i cikloturističku kartu otoka Brača. Dakle, tu će biti skoro 1000 km cikloturističkih staza i dalje krećemo sa ostalim stazama i planiramo kroz sljedeću godinu dana zatvoriti kompletnu županiju. Dakle, sljedeća faza je, dakle, Splitska rivijera istok, nakon toga Splitska rivijera zapad. Do početka turističke sezone imat ćemo pokriveno kartama i obilježeno, dakle, na samom terenu oko 2700 km biciklističkih staza i po toj brojci prednjačimo u Republici Hrvatskoj, naravno uz Istru koja ima nešto više staza. Istaknio bih da ne radi se samo o kartama, ne radi se samo o signalizaciji. Mi smo i educirali 22 bike vodiča. Isto tako idemo sa edukaciju za i standardizaciju bike and bed smještaja. Dakle, to je jedan kompletni proizvod i mi ga želimo zaokružiti. Nadalje, lobiramo i kod Jadrolinije da bi dobili jeftinije, odnosno besplatni prijevoz biciklama, što bi dodatno bio poticaj razvoju cikloturizma na svim našim otocima. Koliko je cikloturizam popularan kao oblik turizma kod nas, koliko u svijetu? Pa cikloturizam je u svijetu u zadnjih nekoliko godina jednostavno izbio na vrh same popularnosti. Sve više turista, ali ne samo turista, nego i građana cijelog svijeta shvaća važnost, dakle, boljeg fizičkog zdravlja, wellnessa i svega toga, a jedna od tih stvari je sigurno i kretanje, biciklizam, vježbanje, tako da se cikloturizam uklapa u tu filozofiju savršeno, to ljudi prihvaćaju iz cijelog svijeta. Tako da u tom smislu mislim da ne zaostajemo za Evropom. Koliko se cikloturizam uklapa onu filozofiju 365 slogana bivšeg ministra turizma, znači produžene turističke predsezone, odnosno podsezone, je li to jedan oblik turizma koji možemo produžiti predsezonu i podsezonu? Pa mi, bez obzira na program 365, mi konstantno radimo na produženju turističke sezone i to je jedan od zadataka, glavnih zadataka turističke zajednice. Prema tome, svi ovi programi koji se nabrojio i Sakralna baština i cikloturizam i Rimske ceste, a posebno cikloturizam, su upravo programi za predsezonu i podsezonu, jer kad su velike vrućine nije baš uputno se voziti u podne po bicikli kad je negdje imao 37 stupnjeva. Dakle, idealno je upravo sada, 4., 5. i 6. mjesecu i naravno 9., 10., 11. Da. Spomenuli ste vodič Sakralne baštine otoka Brača, jedna novina koju je zapravo dobio otok Brač, koji krajem prošle godine. Koliko je važan ili razvijen vjerski turizam u našoj županiji? Pa mislim da ima puno prostora za razvoj, vidimo i po raznim događanjima medijskim da je to jedan od turizama koji bi sigurno trebali kvalitetnije razviti. Stoga smo i radili ovu brošuru, a osim toga imamo i veliki broj svetišta u našoj županiji na kojima se također može kvalitetno raditi u smislu turističkog razvoja, jer je to jedan od selektivnih oblika turizma koji ima veliki potencijal i naravno da ga mi potičemo. Da. Vodič, dakle, svakako otkriva neke sakralne vrijednosti koje su manje poznate, ali i otkriva put kako doći do njih. Mi u našoj županiji još uvijek imamo kulturnu baštinu koja nam nije toliko dostupna, koja je prometno izolirana. Dobar primjer toga je i Kliška tvrđava. Zapravo nema nekakvih organiziranih turističkih tura ili prometne infrastrukture koja bi vodila turiste koji dođu u grad Split, primjerice put Klisa. Radi li se što po tom pitanju?
Pa radimo i to dosta aktivno. Kao što sam rekao, rimske ceste razvijamo. Prva rimska cesta je bila između Klisa i Dugopolja, druga će biti u Trilju. Tako da se vidi jedna logična transverzala, odnosno jedno ishodište svih rimskih cestara koje su išle iz Salone. Dakle, iz Salone preko Klisa prema Trilju i dalje. Dakle, mi smo krenuli tim putem, već je druga cesta otvorena, a logično je kad se rade paket aranžmani da se krene iz Salone, da se ide na rimsku cestu, da se obađe Klišku tvrđavu, nakon toga prema Trilju, tamo isto tako rimsku cestu, Tiluri. Dakle, jedna sasvim logična priča koju razvijamo i tu pozivamo sve zainteresirane turističke agencije da se uključe, jer to je pravi destinacijski menadžment. Kada govorimo o promociji našeg turizma ili nas kao destinacije turističke, svakako su važni turistički sajmovi. Naša županija je bila nedavno i na sajmu Krakovu. Kakva je zainteresiranost poljskih turista za dolazak u našu županiju? Pa zainteresirani su vrlo. Moram reći da poljsko tržište prije par godina je raslo sa stopom od 20%, sad se ta stopa nešto smanjila. Inače, u našu županiju najbrojnije su turisti sa češkog tržišta, prije su bili na drugom mjestu Poljaci, sad su došli Nijemci i to su te promjene koje se događaju, koje nam na neki način i odgovaraju, jer sada imamo 10% više dolazaka iz njemačkog tržišta prošle godine, imamo 38% više dolazaka sa britanskog tržišta, dok je sa ovih istočnih tržišta imamo blage poraste. Dakle, vidi se to promjena, dobivamo sve više i više zapadnih gostiju, a zapadni gosti su upravo oni gosti koji nam prije omogućavaju da razvijemo predsezonu i podsezonu. Dakle, dobivamo upravo ono na čemu smo radili. Platežna moć gostiju koja dolazi u našu županiju, kakva je? Pa uvijek je to bilo negdje od 50 do 70 eura. Naravno, Rusi i Britanci znaju preko 100 eura, dok neki istočno tržišta znaju od 40 do 50. Ali, ono, kao što sam rekao, sa povećanjem broja zapadnih gostiju, ta platežna moć sve više raste. Ali samo da vam kažem, u Velikoj Britaniji funta je sad oko 11 kuna, dakle, realno govoreći za cijenu jedne kave u Velikoj Britaniji, oni mogu dobiti ovdje ili alkoholno piće ili koktel i slično, a posebno to važi za Skandinavce, njima su naše cijene na neki način smiješne kad dođu ovdje, tako da ne želim reći da smo jeftini, ali smo sigurno jedna od cjenovno povoljnijih destinacija. Naravno, imamo iznimke kao što je Dubrovački Stradun i slične stvari, ali u većini destinacija cijene su umjerene. Da. Također, nedavno je u Barceloni završio jedan turistički sajam, ponuda turizma Splitsko-dalmatinske županije, novi turistički proizvodi i sadržaji. Događanja predstavljeni su u španjolskoj publici na međunarodnom sajmu B-Travel u Barceloni, na kojem je bilo 189 izlagača iz 16 zemalja. Dakle, to je sajam koji je upravo završio, koji mi redovito posjećujemo posjećujemo upravo iz razloga što vidimo da našim angažmanom na tom tržištu, a i prije, došlo je do povećanja, dakle, španjolskih turista, posebno se to odnosi na grad Split i na bliže destinacije, su to turisti koji su zainteresirani i za kulturni turizam i za neke aktivne ture, tako da sa tog tržišta imamo veliki potencijal, a posebno je to naglašeno i novim aviolinijama, dakle, iz Barcelone i Madrida. 70% smještaja, odnosno smještajnih kapaciteta u našoj županiji, otpada na privatni smještaj. Kakva je kvaliteta tog privatnog smještaja? Vodi li se računa o kvaliteti onoga što se gostima nudi? Pa upravo zbog velike brojnosti privatnog smještaja, dakle, mi računamo oko 140 tisuća smještajnih jedinica, dakle, kreveta. 140 tisuća kreveta u našoj županiji. Mi organiziramo već 3 godine edukacije i kroz te edukacije je prošlo 3000 privatnih iznajmljivača, a to je direktno, a indirektno sigurno preko 5000 iznajmljivača. Dakle, zahvatili smo našim edukacijama veliku brojku i to se vidi u kvalitativnom pomaku. Dakle, oni su naučili i kako se sružiti internet, oni usvojili su sve propise i kako još kvalitetnije urediti svoje apartmane. Ali ono što je najvažnije, kao što sam rekao, upravo smo imali jednu edukaciju vezanu za internet marketing u hotelu Park i tu je došlo preko 140 privatnih iznajmljivača. Dakle, interes je velik, oni su dobili prave informacije kako se kvalitetno reklamirati i kako će gost što kvalitetnije dobiti informaciju o samoj destinaciji. Jer imamo odlične apartmane, imamo
vrlo i visoko kvalitetnu destinaciju i ne smijemo pasti na tom trećem koraku na marketingu. Zato mi kao turistička zajednica smo uzeli obavezu da maksimalno educiramo privatne iznajmljivače. Na našim stranicama ima i kutak za privatne iznajmljivače, imamo i edicije, dakle priručnike, videa, sve ono što privatni iznajmljivači žele mogu naći na našim stranicama, ako ne mogu se obratiti u turističku zajednicu. A da to ne bi stalo samo na tome, Splitsko-dalmatinska županija kao krovna institucija se uključila i daje sada upravo je u tijeku natječaj gdje oni daju bespovratne poticaje za privatne iznajmljivače, ali dakle za unapređenje postojećeg smještaja. Da, to sam vas baš htio pitati. Često iznajmljivači ulažu iz svojih skromnih budžeta. Kako postoji li nekakav program koji se nudi njima da unaprijede privatni smještaj? Dakle, logično je bilo dakle, da Splitsko-dalmatinska županija krene u taj program, s obzirom da smo mi odradili ovaj edukacijski dio i marketinški kao turistička zajednica, da oni krenu u pomoć tim ljudima. Dakle, radi se o konkretnim bespovratnim sredstvima za izgradnju bazena, wellnessa, bilo kakvih kompjutorskih programa, svega onoga što služi unapređenju privatnog smještaja, jer kao što ste sami rekli, cilj nam je imati što kvalitetniji privatni smještaj i da se brendiramo kao destinacija visoko kvalitetnog privatnog smještaja. Da. Dakle, uz novčana sredstva koja su potrebna privatnim iznajmljivačima, potrebna je i nekakva strategija što razvijati, u što ulagati. Je li to prepušteno samim iznajmljivačima ili opet to neko za njih vodi računa o tome? Dakle, tipa savjet, unaprijedite bazen, džakuzi, parking ili hotelski privatni smještaj. Dakle, upravo na tim edukacijama radimo sa njima na tim temama. Dakle, da li će u kojim slučajevima i kada treba unaprijediti privatni smještaj, digne na razinu, u kojim slučajevima ga treba digne na razinu bed and breakfasta, a možda nekad na razinu hotela ili nečega sličnoga. Dakle, to su stvari koje su sigurno potrebne i edukativno i da bi olakšali i život privatnim iznajmljivačima i da bi unaprijedili postojeće kapacitete. Ekskluzivni smještaj u privatnom sektoru, kakav je? Ima li ga dovoljno? Imamo ekskluzivnog smještaja, nedovoljno. Dakle, imamo dosta prostora još za razvoj ekskluzivnog smještaja, luksuznih vila, apartmana i slično. Dakle, to je sektor koji neprekidno raste. Moramo se dotaknuti nautičkog turizma kao županija koja je, dakle, nalazi se u srcu Dalmacije. Strateško opredjeljenje, dakle, Splitsko-dalmatinske županije je nautički turizam. To pokazuju i rezultati za prošlu godinu gdje su marine i luke za nautički turizam povećale svoj prihod za 19,2%. Kada smo krenuli strateški promišljati turizam u našoj županiji, bili smo na pretposljednjem mjestu po broju nautičkih vezova. Danas smo županija koja je na trećem mjestu po tim istim vezovima, no ima li još uvijek mjesta i prostora da budemo bolji? Dakle, tu se vidi jedna kvalitetna strategija Splitsko-dalmatinske županije, Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije, a mi kao turistička zajednica sve to pratimo marketinški i ostalo, tako da imamo sada podatke da imamo 12% više dolazaka, 12% više noćenja u nautičkom turizmu, dakle najbrže rastući sektor turizma je upravo nautički turizam. Dakle, imamo prostora, naravno trebamo raditi i na regulaciju u nautičkom turizmu, dakle da se sačuvaju sve te vale, isto tako da dobijemo što više gostiju, ali uz održivi razvoj. Dakle, održivi razvoj turizma u svakom segmentu mora biti na najveću korist, dakle na najveću korist lokalnog stanovništva. Dakle, ne smijemo se pretvoriti u rezorte, nego svi turisti koji dođu moramo pružiti lokalnom stanovništvu da se dakle integrira sa njima i da na neki način izvuče novčanu korist, a da zadrži dakle svoj način življenja koliko je gotovo moguće. Nautički turizam u svijetu bilježi rast, negdje su stope čak dvoznamenkaste. Kakvo je stanje kod nas u nacionalnoj strategiji turizma do 2020. godine? Nautički turizam, pri čemu se ne misli samo na jahte, već i na kruzing, stoji kako možemo poboljšati svoju ponudu. Tako je, poboljšati svoju ponudu možemo upravo, kao što ste rekli, poboljšanje kvalitete same ponude. Dakle, treba i u samim marinama dignuti razinu ponude i u svim vezovima koje imamo moramo podignuti razinu ponude. Isto tako vezano je i za čarter i za sve, dakle, integracija čarter usluge sa destinacijama na otocima, da se integriraju izleti i sve ostalo, da se nautički turizam integrira sa ostalim oblicima turizma. Konkretno, evo sad smo imali primjer sakralne baštine otoka Brača, dakle zašto ne bi ti gosti kad su u nautičkoj luci ili u Bolu ili u Supetru išli u otkrivanje sakralne baštine otoka Brača i slično. Da. Evo, još na kraju, gospodine Stela, kada turisti dođu u našu županiju, što je ono što nam hvale, a što je ono na što se žale najčešće?
Pa turisti nam hvale prije svega naše kulturne ljepote i sve. Nekad se žale malo na radna mjesta, na radno vrijeme određenih muzeja, ali mogu reći da se na gužve pretjerano ne žele, što je dosta dobro. Fali možda malo više informacija kako doći do određene pozicije, fali možda malo više organiziranosti u samim izletima, ali mislim da više nas hvale nego nas kude, tako da još uvijek smo jedna visoko kvalitetna destinacija. Gospodine Stela, hvala vam na gostovanju u našoj današnjoj emisiji i želimo vam puno uspjeha u nadolazećoj turističkoj sezoni. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Ako ste nešto propustili u našoj današnjoj emisiji, potražite to u našoj rubrici Videoteka na adresi www.mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do sljedećeg Konsenzusa, lijepi vam pozdrav.